Danas u prisustvu predsjednika vlade i potpredsjednice vlade gospođe Martine Dalić i predstavnicima Ministarstva financija, Ministarstva imovine i Ministarstva turizma održali smo dakle jedan vrlo kvalitetan i dobar sastanak gdje smo promotrili sve trenutne probleme koje eventualno tište hotelijere. Razgovarali smo vrlo otvoreno, vrlo kvalitetno i dogovorili se da ćemo imati jedno praktički koordinativno tijelo koje će sagledavati sve ove stvari o čemu smo danas razgovarali. Shvatili smo da svi zajedno i vlada tu dala i predsjednik da je itekako važan turizam sa svojih 18% utjecaja na BDP Republike Hrvatske, da su hotelijeri itekako bitni kao organizirani investitori u Republici Hrvatskoj koji evo ove godine zajedno sa javnim sektorom investiraju negdje oko 800 miliona, 50 hotela koji će se renovirati ili novo sagraditi. Isto tako sinergiju da ćemo napraviti između Ministarstva naravno turizma koji je jedna sinergija podržena zajedno sa hotelijerima. Isto tako da ćemo, razgovarali smo o lokalnim porezima, problemima oko poreza na nekretnine, razgovarali smo o problemu naravno turističkog zemljišta, dobili smo dakle neke inpute dodatne možda koji su nam itekako važni za pripremu i zakona koji su u trećem kvartalu, kao što je danas i rečeno, gospodi iz hotela, dakle koji su u pripremi kao što je turističko zemljište. Naravno da smo gledali da vidimo kako ćemo kvalitetnije možda riješiti pitanje turističkog zemljišta u smislu poreznog paketa koji dolaze u primjenu sa 1.1. sljedeće godine. Da li se tu može u smislu poreza na imovinu nešto kvalitetnije, tj. Porezne na nekretnine i drugačije i kvalitetnije riješiti. Mislim da smo otvorili jedan kvalitetan, dobar dijalog koji daje po meni jedan optimizam da se neke stvari zbilja mogu u hodu kvalitetnije, bolje riješiti. Predsjednik vlade je dao punu potporu turizmu, njegove važnosti u ovom trenutku i mogućnosti koje Hrvatska sa turizmom dobiva na međunarodnom planu, kako turističkom, gospodarskom, ali i političkom. I s te strane je osobno dao do znanja da će se zauzeti maksimalno da se neke stvari još bolje, još kvalitetnije provedu i shvatio je svu težinu problema određenih koji postoje, a i zahvalio se dakle na svemu onome što hotelijeri u svojim investicijama, naročito broju zapošljavanja, broju ljudi koje zapošljavaju u ovom trenutku i svemu onome koje kvalitetu i promociju dižu Hrvatsku u posljednje vrijeme. Tako da sve skupa, kažem, jedan vrlo optimističan, dobar, kvalitetan razgovor na najvišoj razini sa predsjednikom vlade, potpredsjednicom i predstavnicom svih ministarstva. Sa ovim sastankom gdje smo imali priliku u ime najvećih poslodavaca u turizmu u Hrvatskoj izreći ono što nas trenutno još uvijek najviše tišti, ali posebno smo zadovoljni činjenicom da ovo svi doživljavamo kao prvi korak u nekom novom partnerskom sagledavanju turizma i daljnjeg razvoja kako turizma, tako i hrvatskog gospodarstva u sprezi, naravno, javnog, odnosno vlade Republike Hrvatske i nas poslodavaca. Vjerujemo da smo sa ovime napravili taj jedan mali korak, ali važan, da još jednom istaknemo koliko je turizam i hotelijerstvo važno, koliko je ono integrirano u niz drugih segmenata, odnosno gospodarstva Hrvatske i da u nama vlada može imati partnera o tome kako hrvatski turizam unaprijediti. Složili smo se oko činjenice da je ovo trenutak kada su nam makroekonomske okolnosti naklonjene, dakle postoji s jedne strane izrazita potražnja za Hrvatsku na tržištu, istovremeno financijske poluge koje su nam dostupne su tu, turističke kompanije su stabilne i da nema nikakve prepreke da se zajedničkim snagama nađu modeli kako da čim prije nastavimo ovaj razvojni ciklus i da se Hrvatska pozicionira na novo mjesto u ljestvici poželjnih destinacija na Mediteranu i Europi generalno i da podigne kvalitetu svoje ponude, odnosno percepciju Hrvatske kao takve. U ovih pet ključnih problema, a to su porezi, turističko zemljište, a to je sigurno radna snaga u idućem razdoblju, odnosno problem koji imamo i danas,
koncesije kao takve, ali i niz drugih stvari leži izrazit potencijal za unapređenje onoga što već i sada radimo. Tako da se veselimo u budućim sastancima, koordinaciji, gdje vjerujemo da ćemo u otvorenoj komunikaciji kako smo imali danas, znači rješenje na obostrano zadovoljstvo, ali i na zadovoljstvo, rekao bi, i drugih građana i gospodarskih djelatnosti, jer vjerujemo da možemo time doprinijeti nastavku rasta hrvatskog gospodarstva uopće.